Idemo ponovno do Kijeva, ponovno do Ukrajine. U program ćemo uključiti Kiru Rudik, zastupnicu u Verhovnoj Radi. Kira, hello and welcome to live program N1 Television. Dobrodošli u hello, thank you program for having N1 Televizije. Kira, so you are a member of Ukrainian parliament. Vi ste zastupnica u ukrajinskom parlamentu, ostali ste u Kijevu, uzeli ste kalašnjikov u ruke i odlučili ostati u svojoj domovini. Znate li kako koristiti kalašnjikov? Htjeli bi vas to pitati za sam početak. Nikada nisam držala oružje u životu, no već je 12. dan rata i svakog dana treniram 2 sata dnevno. Sada sam puno bolja i znam kako ga koristiti i iskoristit ću ga ako bude trebalo. Hrabri ste, dakle, da ga koristite, izlazite iz skloništa. Kako funkcionirate tijekom ovih 12 dana rata u Ukrajini? Ovo je za nas nova realnost. Zamislite da vam se normalni život potpuno izokrene i pretvori u ratni život. Idemo u sklonište svaki put kad čujemo sirene, a čujemo ih često. Možemo ići u dućan, ali obično idemo kupovati hranu i lijekove. Moramo biti vrlo oprezni jer Putinova vojska napada civile. I raketiraju civilne zgrade. Pripremamo se za opsadu jer znamo da nas Putin želi izgladnjiti i okružuje Kijev sa svojim snagama. Želimo se boriti i obraniti se. Poslali smo svoju djecu na zapad zemlje jer se jako bojimo za njih. Dakle, tako situacija trenutačno funkcionira, takvo je stanje. Vrlo je različito, vrlo je drukčije i strašno je ovo što prolazimo. Nikada nismo htjeli ovaj rat, a ruske snage koje su nas došle osvojiti i napasti suverenu zemlju, to je nešto što i dalje ne mogu pojmiti. Zato tražimo sve naše saveznike da uvedu zonu zabrane leta iznad Ukrajine, jer ja se sa kalašnjikovim mogu braniti samo na kopnu. I zato i dalje stojimo, i dalje se suprotstavljamo jednoj od najvećih vojski na svijetu, ali ne možemo se zaštititi iz zraka. Ne možete ništa učiniti kada vam bombe padaju iz zraka na kuću, stoga tražimo od saveznika da uvedu zabranu leta, da nas podupru u našoj borbi protiv tiranije, protiv čovjeka koji želi uništiti cijelu Europu. Ovo je kao da se drugi svjetski rat ponavlja i ne želimo ponoviti pogreške od prije 100 godina. Znam da je ova zabrana leta iznad Ukrajine vrlo važna za vas, ali prije nego što prijeđemo na tu temu, upitala bih vas da li ste dobili nekakve instrukcije u pogledu korištenja kalašnjikova. Vidjeli smo i slike koje ste objavili na Twitteru i na Instagramu. Na jednoj se ovaj kalašnjikov nalazi na stolu i tu ste napisali: ovo je moja prva lekcija. Jeste li, dakle, dobili ikakve lekcije, ikakvu obuku o korištenju ovog oružja, jer normalna osoba, svakodnevna osoba ne zna koristiti oružje, a posebice kalašnjikov? Da. Prvog dana kada sam odlučila ostati u Kijevu i uzeti oružje u ruke, okupila sam jednu jedinicu otpora koja se sastoji od nekih vojnika koje se još ne bore. Dakle, oni nas uče kako koristiti oružje, kako se boriti, kako se zaštititi. Objavila sam tu sliku 10 dana nakon toga, no nakon 12 dana obuke puno sam bolja i znam koristiti većinu oružja. I dalje se molim Bogu da neću morati koristiti to oružje, ali morat ćemo to učiniti ako Rusi uđu u naš grad. Već 8 godina ratujemo s Rusijom i znamo što ruski vojnici rade s gradovima koje osvoje. I zato nećemo im dopustiti da uđu, zaštitit
zaštitit ćemo svoj grad. Metak ne mari koja ga je ruka poslala i to ćemo učiniti, branit ćemo se. A hrabrost nema isto tako rod. Da, slažem se s vama u tom smislu, vrlo ste hrabri. Moram vas pitati da li se bojite, jer morate biti vrlo hrabri kako biste ostali u gradu koji je izložen napadima. Bojite li se za svoj život, život svoje obitelji, svojih bližnjih? Kao zastupnica u parlamentu moram biti tamo gdje je moj narod i ljudi se isto tako boje, a moj je cilj da uvijek imaju nadu i da vide da sam s njima, da vide da ćemo se suprotstaviti Putinu bez obzira na sve i bez obzira na strah i brigu. Mi štitimo svoju domovinu, naš je cilj ispravan, štitimo ono što je naše domove, gradove i domovinu. Stravično je, strašno je što se događa, ali najstrašnije bi bilo da odustanemo, da se ne borimo. Mi se planiramo boriti, planiramo pobijediti i pobrinuti se da ruski vojnici nikada više ne dođu na naše tlo. I ja se nadam da više nikada neće doći i da neće zauzeti Kijev ni Ukrajinu. U Vrhovnoj Radi, ukrajinskom parlamentu, vi ste zapravo oporba predsjedniku Zelenskom. Je li to istina? Da, to je bilo točno prije početka rata, ali sada nema ni koalicije ni oporbe. Svi se borimo za svoju domovinu, svi dajemo sve od sebe kako bismo se pobrinuli da je spasimo, zaštitimo, kako bismo pobijedili u ovom ratu. Dakle, sada nije vrijeme za političke bitke i političke teme. Moramo svi biti ujedinjeni i pobrinuti se da pobijedimo u ovom ratu. Upravo sam vas to htjela pitati. Dakle, sada ste svi ujedinjeni i imate ovu koaliciju za obranu Ukrajine. Tako je. Dakle, nazovimo to obrambenom koalicijom. Nije nam važno što se događa u pogledu unutarnje politike. Svi smo usredotočeni na jedan cilj, isto kao i svi Ukrajinci. Svjedočim nevjerojatnim stvarima. Ljudi udomljavaju vojnike, uzimaju tuđu djecu i vode ih preko granice kako bi im pomogli. Tvrtke se odriču novca, hrane i svega samo kako bi poduprli naše vojnike i pokret otpora. Ljudi im samo govore idite i pobijedite u ovom ratu, a zatim ćemo razgovarati. To radimo i to ćemo i nastaviti činiti. Da, i obavljate sjajan posao i cijela je Ukrajina ujedinjena u obrani protiv ruskog agresora. Rekli ste da vam je vrlo važno da se uspostavi zabrana leta iznad Ukrajine. Mislite li da će biti moguće da se nebo iznad Ukrajine zatvori, da će Zapad i NATO to odlučiti učiniti? Mislim da je moguće i mislim da će to u nekom trenutku biti učinjeno, jer svi već shvaćaju da ovo nije rat između Rusije i Ukrajine, nego između tiranije i demokracije, prošlosti i budućnosti, između Rusije kao osvajača i cijelog demokratskog svijeta. Bojim se da će uspostaviti zabranu leta prekasno, kada više nećemo imati priliku pobijediti u ovom ratu. I zato ovo trebamo učiniti što je prije moguće. Vrijeme koje se troši na ove birokratske procedure, mi plaćamo to.
Svake minute Ukrajinci umiru i proljevaju krv dok netko konačno ne donese odluku da zatvori nebo i uspostavi zonu zabrane leta kako bismo se mogli boriti protiv Rusije na nebu. To nam je najvažnije jer na kopnu se silno odupiremo i na kopnu pobjeđujemo, no ništa ne možemo učiniti kada napadi dolaze iz zraka i tu je ono gdje trebamo pomoć. Zato tražimo da uvedete zabranu leta iznad Ukrajine jer smo mi vaši saveznici. Borimo se za vas i za nas. Sviđa mi se što kažete da se borite paklenskim otporom. Zelenski optužuje zapadne političare jer samo sjede skrštenih ruku i ne čine dovoljno. Mislite li da europski i američki političari bi trebali učiniti više jer je Ukrajina odlučila biti dio Europske unije, želi biti članica NATO-a. Mislite li da svijet, Europa i SAD trebaju učiniti više u pogledu Ukrajine kako bi joj pomogli? Kao prvo, već je mnogo toga učinjeno i doista smo zahvalni svim političarima, svim državama i svim građanima koji su nam pružili potporu. Udomili su izbjeglice, pružili su nam financijsku pomoć, medicinsku pomoć, oružje, sve što trebamo, jer kao što znate, tijekom rata puno je stvari nedostupno. Borimo se protiv jedne od najjačih vojski na svijetu. Međutim, oni nas pitaju što još trebamo, a ja kažem ovo trebamo. Trebamo uspostavu zabrane leta iznad Ukrajine. Dakle, željeznu kupolu kao nad Izraelom. Želim spriječiti da bacaju bombe na ukrajinske građane, na moju braću i sestre. Možete to nazvati kako god želite, ali naprosto to učinite. Dopustite nam da možemo pobijediti, zaštitite nas s neba i mi ćemo zaštititi cijelu Europu. Ne želimo da Putin pobjedi. Da, tako je. Nadam se da će EU, NATO i Zapad vas čuti, da će uvesti zabranu leta jer nema druge opcije. Što mislite, koliko je Putin daleko spreman ići? Koji su mogući scenariji i što bi mogao biti najgori scenarij? Znam da nije baš ugodno govoriti o tome, ali možete li predvidjeti koliko bi daleko ovo moglo ići? Putin je bio vrlo odlučan u pogledu svojih planova. Rekao je da će zauzeti Ukrajinu, zatim Poljsku, zatim Baltičke zemlje, Litvu i Latviju. Dakle, ne skriva svoje planove. Želi ponovno izgraditi Rusko carstvo i SSSR. Dakle, kada je tako odlučan, ne vidim kako bi mogao biti dobar ishod da se ne pomogne Ukrajini, jer mi se sada borimo za sve druge zemlje. Ako mi ne uspijemo, nema dobrog ishoda. Prvi ishod je da nećemo uspjeti. Zatim, tu je ruski satelit koji je isporučivao puno žitarica i suncokretog ulja koje sada kontrolira Rusija. Druga varijanta, dakle, za Europsku uniju trajan konflikt bi značio izbjeglice i kontinuirani zahtjevi za što više namirnica. Ljudi će se u jednom trenutku umoriti od toga i postojat će velika siva zona sukoba gdje ljudi kontinuirano ginu. Drugi scenarij je da Putin nastavi bombardirati nuklearne elektrane. Vidjeli smo Černobil, što se tamo dogodilo. Ne želimo da se to opet dogodi, no Putin je lud. On kontinuirano bombardira nuklearne elektrane.
Dakle, ne vidim nikakav dobar ishod ovoga što se događa ni za koju zemlju na svijetu, osim za Rusiju. Zato trebamo pomoć sa uspostavom zone zabrane leta, jer ćemo tako moći štititi ne samo sebe, nego i europsku budućnost. I problem koji sada vidimo, ako nas NATO sada ne može zaštititi, ako nitko ne može zaštititi Ukrajinu, kakvi su zapravo ti savezi? Koliko su oni dobri? Da, to su dobra pitanja i imate pravo. Još nešto što vas želim pitati. Vjerujete li da će Rusi omogućiti ove humanitarne koridore kako bi civilno stanovništvo moglo napustiti ova područja poput Mariupolja? Tijekom vikenda smo vidjeli da su obećali pustiti civile iz Mariupolja, no onda su pucali na njih. Ne, ne vjerujem. Već 8 godina vodimo rat s Rusijom i znamo da Rusija puca po konvojima. Dakle, ako želite da vas napadnu, možete samo staviti natpis ja sam dio mirnog konvoja, ja sam žena, ja sam dijete i oni će vas napasti. Oni su poznati po tome, to je njihova taktika. Dakle, kad god pod navodnicima dođe do sporazuma o ovim koridorima ili o sklapanju primirja, Putin samo svojim snagama kaže da krenu u napad. I stoga mislim da neće dopustiti ljudima da napuste ova mjesta. Mislim da će to učiniti samo ako osvoje ove gradove. Mnogo je bilo primjera u našem povijesti kada su pucali na ove mirne konvoje i ljudi su u zabludi kada misle da mogu vjerovati Putinu. Kada god Putin kaže da želi mir, morate uzeti Kalašnjikov u ruke, jer kada on kaže da želi mir, on zapravo želi rat. On želi nanositi bol, žrtvovati ljude. Želi spaljivati rakete ljudima iznad glave. A ti ljudi nisu ratnici, nisu vojnici, nego obični civili koji samo žele otići iz zemlje, a on to ne želi učiniti jer je naprosto takva osoba. Da, to je doista strašno i jedno pitanje za kraj. Vjerujete li da će se nešto postići tijekom ovih pregovora između Rusije i Ukrajine? Koliko shvaćam, danas bi se oni trebali nastaviti. Dakle, mislite li da bi mogli donijeti nešto dobro za Ukrajinu ili je to isto tako jedna iluzija? Ne, to je iluzija. Ne vjerujem u njihove mirovne pregovore. Evo, daću vam nekoliko činjenica. Nakon prve runde mirovnih pregovora, Putin je bombardirao televizijski toranj u Kijevu i zato sada nemamo normalno televizijsko emitiranje. Nakon druge runde, bombardirao je nuklearnu elektranu u Zaporožju. A zatim je dao riječ da će pustiti humanitarni konvoj. Ne jedanput, nego 2 puta. A njegova vojska je i dalje nastavila pucati na civile. Dakle, zašto bi itko mislio da će se danas naprosto probuditi i reći bio sam negativac, bio sam jako loš i trebam promijeniti svoje ponašanje, pa da će on čarobno promijeniti svoje ponašanje. Ako očekujemo čuda, onda očekujemo da će Ukrajinci pobijediti, a ne to da će Putin iznenada zaželjeti mir, jer u takva je čuda glupo vjerovati. Hvala vam najljepša na gostovanju u našoj emisiji. Želim vam sve najbolje. Sve najbolje što si i sami želite i nadam se da će ovaj rat završiti što je prije moguće. Želim vam sve najbolje i još jedanput hvala na gostovanju u našem programu. Hvala najljepša i slava Ukrajini.